بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe, drugove i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu Jalla Vala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah sveznajući, svemogući i mudri. Svi smo svjedoci da se mnogo govori o dobročinstvu prema roditeljima. Mnogo se govori o obaveznosti, dužnosti, dobročinstva prema roditeljima. I tu obavezu, dužnost, niko ne spori. I obaveza je govoriti kako da budemo što veći i što bolji dobročinitelji prema našim roditeljima. Zasigurno na to nas obavezuje Allah subhanahu wa ta'ala kroz svoju knjigu Kur'an i Kerim, njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, na to nas obavezuje i naš zdrav razum i također lijepo ponašanje. Vjerniku je naređeno da se lijepo ophodi sa svim ljudima, a naročito onima koji su njemu najbliži, dakle njegovi roditelji. Međutim, trebamo znati i biti svjesni i ne zaveravati se da to dobročinstvo prema roditeljima neće se ostvariti ukoliko djeca ne budu odgojena za to. Ne možemo sutra očekivati da naša djeca budu dobročinitelji prema nama, da se prema nama najljepše ophode ukoliko mi sada ne budemo se lijepo ophodili prema njima. Ukoliko ne odgojimo svoju djecu lijepim odgojem. Dakle, nemoguće je sutra nastojati, željeti da nešto posijemo, poženjemo nešto što uopšte nismo posijali. Nemoguće je sutra očekivati dobročinstvo, da nam djeca čine dobročinstvo, ako se mi nismo ophodili prema njima onako kako Allah traži od nas. Onako kako je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam ophodio se prema svojoj djeci, ophodio se prema svojim ashabima. Dakle, veza između roditelja i djeteta je uzajamna. Veza između roditelja i djeteta je uzajamna, usko povezana, pa onoliko koliko naša djeca budu od nas doživljavala dobročinstvo, toliko se i mi sutra možemo nadati njihovom dobročinstvu. Onoliko koliko danas naša djeca budu od nas doživljavala dobročinstvo, bliski odnos, bliskost, posvećivanje vremena našoj djeci, toliko možemo sutra očekivati da i naša djeca nama odvoje svoga vremena, odvoje svoga imetka. Dakle, uzajamna je veza između roditelja i djeteta. Dakle, ukoliko danas naša djeca budu od nas doživljavala lijepu riječ, doživljavala osmijeh, doživljavala stisak, blizinu, doživljavala, dakle, nešto najljepše, onda, dakle, i to možemo mi sutra očekivati od njih. Međutim, ukoliko naše dijete primijeti da nismo mnogo zainteresovani za njega, nažalost, naša gorka stvarnost je da mnogo više drugima posvećujemo vrijeme nego svojoj djeci i svojoj porodici, onda nemojmo se sutra čuditi hladnom odnosu naše djece prema nama.
Nemojmo se također sutra čuditi što i naša djeca budu trošila svoje vrijeme, provodila svoje vrijeme van kuće više nego dakle s nama u kući. Što će možda željeti i žuriti da nekome drugom učine dobro, a zapostavljati nas. Dakle, ako želimo sutra da uživamo dobročinstvo naše djece, onda i mi danas. Kako babo, isto tako i majka, treba da potrudi se oko lijepog odgoja svoga djeteta. Da se potrudi danas što je god moguće više da čini dobročinstvo prema svome djetetu, naročito majka, jer majka ponajviše provodi vremena sa svojom djecom. Pa ukoliko dijete primijeti da majka prepušta brigu nad njim djetetom nekome drugom, vrtić, sluškinja, strankinja, a ona svoje vrijeme odvaja za nekoga drugog, onda neka se ne čudi sutra hladnom odnosu i nedobročinstvu ili manjkovom dobročinstvu, dakle, svoga djeteta prema njoj. Budimo svjesni da ukoliko danas budemo ulagali u svoju djecu, sutra ćemo mi imati od toga korist. Hem što nas Allah subhanahu wa ta'ala duži, naređuje nam da ispunjavamo svoje obaveze prema djetetu. I vidjet ćemo, dakle, da su naša djeca emanet nama. Allah nam ih je dao u emanet, a dobro nam je poznato koliko je opasno poigravati se sa emanetima. I mimo toga, dakle, pored te obaveze, korist opet od dobročinstva prema djeci, od lijepog odgoja naše djece vraća se nama. Svako dijete se rađa, nama je poznato iz hadisa Allahovog poslanika alihi salatu sam, rađa se na fitri, rađa se u islamu. A razlog njegovog odstupanja od islama, udaljavanja od te fitre, prave vjere na kojoj ga je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, jeste loš odgoj. Jeste loš odgoj. Zar nije došlo kasnije u hadisu da ga roditelji učine ovakvim, onakvim? Roditelji. Dakle, zapuste njegov odgoj, ne odgajaju ga kako treba. Zato, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala obavezuje nas lijepim odgojem naše djece, da lijepo odgajamo svoju djecu. Pa, dakle, to naziva našim emanetom, da smo mi preuzeli emanet za odgoj svoje djece. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anfal, kaže opasne riječi: Ja ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war-rasul wa takhunu emanatikum wa antum ta'lamun. O vjernici, nemojte varati Allaha. Ne varajte Allaha i poslanika i emanete koje ste svjesno preuzeli, nemojte da se poigravate s njima. Šta je dokaz da se ovdje misli na djecu? Otkuda sada dokaz da su djeca emanet koji se spominje u ovom ajetu, ajet koji slijedi poslije. U ajetu koji slijedi poslije dolazi spomen djece. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha 'indahu ajrun 'azim. I dobro znajte da su vaši imeci i vaša djeca kušnja za vas, ispit za vas, odnosno bit ćete pitani za njih. I znajte dobro da vam kod Allaha pripada ogromna nagrada. Kada? Ukoliko budete savjesno taj emanet kojeg ste ponijeli, budete ga dakle ispunili. Ukoliko ga ne budete izvršili kako treba, znajte dobro da ćete biti pitani kod Allaha subhanahu wa ta'ala za njega. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala našu djecu učinio nam je emanetom. Dao nam, jeli, na emanet. Pa dobro gledajmo, dakle, kako se ponašamo spram tog emaneta. Bićemo zasigurno pitani za njih. Od zahvalnosti na blagodati ovoj koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao, dakle, djeca jeste kako su emanet, isto tako su, jeli, i blagodat. Pa ukoliko budemo zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na toj blagodati, onda, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kod njega nam pripada ogromna nagrada. Da bismo bili zahvalni na toj blagodati, da bi doista djeca nam bila blagodata, ne iskušenje, dakle, moramo Allahu biti zahvalni, moramo tu svoju djecu odgajati kako treba. Moramo ih odgajati lijepim odgojem.
Kaže Allah subhanahu wa ta'ala na kraju ajeta, i doista vam kod Allaha pripada ogromna nagrada. Zašto ogromna nagrada za odgoj djeteta? Prije svega zato što ogromna nagrada dolazi od Allaha. I naći ćete brojne kuranske ajete u kojima se kaže da Allah nagrađuje. Da Allah nagrađuje, također u hadisima, pogotovo za dotično djelo Allah nagrađuje toliko i toliko. Onda znaj, kada Allah nagrađuje, da Allah nagrađuje mnogo, čak više od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao da će nagraditi. Jer to zdrav razum podržava i kaže se da onaj ko je imućan, on može da te nagradi mnogo. Onaj koji je siromašan, ne može te mnogo nagraditi, je li tako? Onaj koji nema, ne može ti mnogo dati. Ali onaj koji ima, onaj koji je najbogatiji, onaj koji je najimućniji, onaj u čijim rukama se nalazi sve, on će te zasigurno nagraditi. Prije svega Allah obećava, a ima li nekoga da dosljednije ispunjava svoje obećanje od Allaha? Nema. Zatim Allah nagrađuje onaj koji je najimućniji, u njegovom posjedu je sve. Zato će zasigurno nagraditi i više od toga. Kao što vam je poznato, je li tako? Jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena je Šakir, Eš-Šakir i Eš-Šakur. Onaj koji je zahvalan, on nama zahvalan. Ja Rab, Allah zahvalan svojim robovima. Pogledajte kur'anske ajete gdje se spominje ovo Allahovo subhanahu wa ta'ala lijepo ime Eš-Šakur i Eš-Šakir. Spominje se nakon dijela koja su dobrovoljna, ne obavezna. Spominje se nakon dijela koja mi učinimo, drage duše, dobrovoljno. Nije nas Allah obavezao njima. Ne, dobrovoljna dijela. Ako Allahu drage volje zajam date, in tuqridu Allahe qardan hasana. Ha, na kraju kaže, doista je Allah šakir alim. Doista je Allah onaj koji je zahvalan i onaj koji je sveznajući. Zna po njegovu vjeru, drage duše, dobre volje. Dragovoljno, dobrovoljno pomaže, pa je Allah njemu zahvalan. Dakle, za mala djela Allah mnogo, mnogo nagrađuje. Allah je zato šakir, ešekur. Za malo djelo Allah nagrađuje. Poznati su vam brojni hadisi u kojima se spominje da ništa od dobrih djela ne podcjenjujemo. Ništa. Makako to bilo u našim očima malo, nama smatralo se sitnim, bezazlenim, da udjeliš pola marke, marku nekome, ukoliko je to iskreno, radi Allaha dato, iz želje da se zadobije samo nagrada od njega, njegovo zadovoljstvo, njegovo lice, kako je došlo u hadisu, da to Allah dželle veala prihvata svojom rukom desnicom. I ta sadaka tvoja od pola marke, od marku, čak se u hadisu jednom od citata spominje korica hljeba, da udjeliš koliko koricu hljeba, to Allah dželle veala prihvati svojom rukom, desnicom, i ta sadaka raste u njegovoj desnici sve dok ne naraste koliko je brdo Uhud, koliko je iskreno podijeljeno radi Allaha dželle veala. Ništa od dobra ne podcjenjuj, makar da sretneš svoga brata nasmijanog lica. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala je to ogromno. Pa zar nije došlo u hadisu Adija ibn Abi Hatima radi Allahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, čuvaj se džehennemske vatre makar sa pola datule. Čuvaj se džehennemske vatre makar sa pola datule. U drugom citatu stoji, pa ako ne možeš ni sa pola datule, toliko nešto malo da udjeliš, onda sa lijepom riječju. Poznat vam je slučaj Ajše radijallahu ta'ala anha, hadis kojeg pripovijeda. Kada joj je došla žena, siromašna žena, sa svoje dvije kćerkice, požalili su se Ajši radijallahu ta'ala anha da nisu već odavno ništa jele, ni majka, ni dječica. Pa je zatražila nešto od Ajše za hranu, ono što će pojesti. Pa Ajša radijallahu ta'ala anha tražila u kući predsjednika države i nije našla do tri datule. Pa je dala majci, a majka jednu datulu dala svojoj kćerci sa desne strane, drugu datulu kćerci sa lijeve strane, a treću datulu podigla da i ona pojede, i ona gladna kao i dječica. Dok je dala, okrenula se na lijevu stranu i dala ovoj kćerci s lijeve strane, ova je već pojela na desnoj strani svoju datulu. Dok je podigla do svojih usta datulu, i ova kćerka je s lijeve strane pojela. I onda one gledaju u onu majčinu treću. Kćerka s lijeve strane gleda, kćerka s desne strane gleda u onu datulu. A i ona ništa nije jela, kao i njena dječica.
pa uzme i prepolovi i dadne pola desno, na desnoj strani pola na lijevoj strani. Ajša radijallahu ta'ala anha gleda i što bismo rekli ostaje bez teksta. I kaže, čim je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, obavijestila sam ga o tome, o tom događaju. Šta je rekao? To pola datule sačuvalo ju je džehennemske vatre. U drugom rivajetu, to pola datule uvelo ju je u džennet. Čuvaj se džehennemske vatre, makar sa pola datule. Nemoj ništa od dobrih dijela da podcijeniš. Nemoj ništa. Kada Allah subhanahu wa ta'ala ovako za malo nagrađuje, koliko onda Allah jalla vala je šakir, šekur, koliko je zahvalan svojim robovima, jeli, i na onome što je daleko, daleko mnogo veće i obaveznije. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala sigurno nagrađuje. I Allah subhanahu wa ta'ala nagradit će ogromnom nagradom za odgoj djece. Prije svega što on nagrađuje, zatim što Allah ponajbolje poznaje niko drugi. Do Allah subhanahu wa ta'ala ne zna kakve su roditeljske muke u podizanju djeteta. I mi dijelom znamo, ne znamo ni mi koliko je to. Čak, dakle, i mi koji smo se oženili, imamo djecu i podižemo djecu, nismo u najboljem, dakle, smislu jeli upoznati koliko su to roditeljske muke u podizanju jeli odgoja i odgoja djeteta. Zato Allah subhanahu wa ta'ala jeli mnogo, mnogo nagrađuje za odgoj djeteta, za vaspitanje djeteta. Pa spominju se u šerijatskim tekstovima određene nagrade koje ćemo za odgoj svoje djece imati na dunjaluku i sutra na ahiretu. Pa u jednom od hadisa Ebu Hurajre radijallahu ta'ala kod imama Muslima, vama dobro poznat hadis, da se kaže da čovjekova djela prestaju sa smrću. Kada čovjek umre, svaki čovjek kada umre, njegova dobra djela prestaju teći, osim u tri slučaja. Pa je rečeno, trajne sadake, ono što čovjek uvakufi radi Allaha subhanahu wa ta'ala za potrebe drugih muslimana. I oni se nakon njegove smrti koriste tim vakufom. Ostavi za sebe znanje koje drugi koriste. Bilo u vidu knjige, bilo u vidu predavanja, uglavnom drugi se okorištavaju i u Allahovoj vjeri napreduju. I kaže se, dobrog djeteta koje dovi za njega. Dakle, dobro dijete koje si odgojio, vaspitao, ostavio ga iza sebe, zbog njega teku ti dobra djela. Odnosno, sve ono što on uradi, sutra ti od toga imaš koristi. Dakle, umro si, preselio si, više svojim rukama ne možeš da uradiš, da postigneš neko dobro djelo, ali ukoliko si odgojio dijete iza sebe, teku ti, dakle, nagrade i na dunjaluku i na ahiretu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, sutra o okupu, skupu vjernika, njihovih roditelja, njihove djece sutra u džennetu. Da će Allah subhanahu wa ta'ala, ukoliko budu vjernici, sve ih sastaviti. Zašto? Da bi upotpunio radost vjernika. Tako teško ti i na dunjalku, a pogotovo sutra na ahiretu kada znaš da je vječan, da više nema povratka, da više nema premještanja. Na dunjalku ti teško kada čuješ za svoga bližnjeg da nije u lijepoj situaciji, da nije u dobrom stanju. Teško ti. Kad se desi nešto s babom. Mnogi od nas imaju iz bližnje rodbine daleko, daleko od vjere da su. Pa ti nije lahko, nije ti, jeli, nimalo lahko to podnijeti. Trudiš se koliko možeš. A sutra, pogotovo da neko iz tvoje bližnje rodbine bude na najgore mjestu, neće ti dakle biti lahko, neće ti biti drago. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala će sakupiti sve. Čak kažu komentator Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, drugi komentatori Allahove knjige, da će čak one koji su zaslužili manje stepene u džennetu, manje deređe, podignuti do visočijih deređa samo da bi bili na okupu, da bi upotpunio radost vjernika. Pa kaže Allah dželle ve ala u suri Rad, 23. ajetu, Džennatu adnin jedhulunaha wa men salaha min abaihim wa azvađihim wa zurrijatihim. Džennetske bahšće nastanit će vjernici, oni će ući i njihovi roditelji i žene njihove i potomci njihovi, oni koji su bili dobri, omen salaha, oni koji su dakle bili dobri od njih. Kaže Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Allah će vjernike i njihove bližnje voljene okupiti u džennetu, roditelje, žene, porod, potomstvo, one vjernike koji budu zaslužili da uđu u džennet.
Allah će to učiniti kako bi vjernici bili zadovoljni, pa će čak Allah subhanahu wa ta'ala i svoje dobrote i svoje blagodati one iz najnižih stepena u džennetu podići na najvisočije stepene. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Walladina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay." Onima koji su vjerovali i za kojima su se djeca njihova u vjerovanju povela, priključit ćemo djecu njihovu. Sastavit ćemo ih zajedno. Priključit ćemo ih jedni drugima i ništa od njihovih dobrih dijela nećemo poništiti. Dakle, za odgoj naše djece imamo koristi i na dunjaluku i na ahiretu. Na dunjaluku imamo dobročinstvo njihovo, najljepše ponašanje, a sutra, dakle, na ahiretu čujemo, dakle, imamo jeli brojne, brojne koristi. Čak se spominje kod imama Ahmeda u njegovom musnedu hadis koji je, jeli dobar, islamski učenjaci ga ocijenili dobrim, da pojedini sutra roditelji čija djeca su umrla prije punoljetstva, spominje se u hadisu da će biti rečeno djeci da uđu u dženet, kao što nam je poznato, jeli djeca koja umru prije punoljetstva, narošto dakle od vjernika, oni će u džennet. Što se tiče djece nevjernika, kao što je poznato, ali postoji nekoliko mišljenja, 8 mišljenja, različite islamske učenje, šta će biti s njima. To je zasebno pitanje. Pa će biti rečeno djeci, uđite u džennet, i oni će odbijati nekoliko puta, ne osim s našim roditeljima, ne osim s našim roditeljima, ne osim s našim roditeljima, pa će biti rečeno, uzmite svoje roditelje za ruku i uđite u džennet zajedno. Uđite u džennet zajedno. Dakle, brojne koristi djece, hajirli odgojeni djece sutra na ahiretu. Međutim, dakle, ove koristi, kao što rekoh na početku, ne možemo očekivati ukoliko se mi na ispravan način ne budemo obhodili prema našoj djeci na dunjalu. Pa ćemo, dakle, vidjeti da smo mi na velikoj obavezi. U velikoj obavezi. Dakle, od nas sve zavisi. Nakon Allaha subhanahu wa ta'ala, od nas sve zavisi. Ovo dobročinstvo, hoće li se nastavljati iz generacije u generaciju, ovisi od roditelja, ne od djece, ovisi od roditelja. Jesu li djeca bila odgajena od strane roditelja na to dobročinstvo? Dakle, nemoguće je očekivati sutra da oni ispoštuju naša prava ukoliko mi nismo njihova prava, jeli u njihovoj mladosti, ispoštovani. Pa mnogo je dječjih prava kod nas, odnosno naših obaveza prema našoj djeci. Prije svega, prvo pravo djeteta kod babe da mu nađe hajirli majku, čestitu majku, vjernicu, milostivu, onu koja se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, koja vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, kojoj je najveća briga Allah i Allahov poslanik, odnosno vjera. Zato nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem posavjetovao da ne slijedimo većinu. Većina ljudi na dunjaluku traži nešto drugo. Kako je došlo u hadisu, baš onako kako je došlo u hadisu, tako ljudi na dunjaluku i traže. Žena se ženi zbog 4 stvari. Muškarci traže ženu za brak zbog 4 stvari. Pa je na prvom mjestu spomenut njen imetak. Očima pare. Najbitniji, njen imetak, zatim položaj, odnosno ugled. Ako porodica nije imućna, ali je ugledna, lahko će doći do imetka. Ugledna je, ljudi uvažavaju drugi, pomoći je ako treba. Zatim njena ljepota i na kraju njena vjera. Na kraju, dakle, ljudi traže vjeru. Pa kaže Allahov poslanik alejhi selam direktno, nemojte biti kao većina, već tražite onu koja ima vjeru, Allah vas blagoslovio. Allah će vam dati bereket u poroci. Danas nema ni jednog od normalnog insana da ne priželjkuje sreću, sretan život, sretnu kuću. Ali oni misle to je ovako zahvatiti i živjeti sretno. Valja to, zato se potruditi. Valja dakle do sreće posegnuti, sa sretnim životom posegnuti. Valja izgrađivati sretnu kuću, čuvati, odgajati taj jeli sretan život i čuvati taj sretan život. Rješavati probleme adekvatno kada se pojave i slično. Dakle, prvo pravo djeteta kod nas jeste da mu odaberemo hajirli, čestitu majku, ženu, vjernicu.
Kao što rekoh, majka najviše provodi vremena, trebala bi da najviše provodi vremena sa svojom djecom. Nama je poznato koliko prijatelji ostavljaju traga jedan na drugoga. Kao što je došlo u hadisu, čovjek je na vjeri svoga prijatelja, na vjeri, na običajima, na ponašanju, kako je došlo u komentaru, svoga prijatelja, pa neka svako od vas gleda s kim se druži. A majka se najviše druži s djecom. I mi također najviše se družimo s našim ženama. Onda dobro gledajmo s kim ćemo se družiti. Dobro gledajmo koga ćemo za bračnog druga jeli odabrati. Poslušajmo savjet Allahovog poslanika alihi salatu sam tamam da je naopako. A nije naopako, već je najbolje. Sve drugo je manje vrijednije, zasigurno. Tražimo onu koja ima istinsku vjeru, koja je dobra vjernica, pa će nam Allah subhanahu wa ta'ala dati bereketa u svemu. Ona koja ti dođe kao vjernica, ona će znati ono što je prije toga spomenuto, kome ljepotu svoju pokazivati. Ona koja nije vjernica, koja se ne boji Allaha, njoj nije ništa izaći na ulicu svakako i pokazivati svoju ljepotu svima. Ali ona koja se boji Allaha zna da je njena ljepota samo za njenog muža, ni za koga drugog. Ona koja je vjernica, koja se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, ukoliko i dođe iz uglednije porodice, njena porodica uglednija od tvoje porodice, neće tvoje porijeklo napadati. Neće tvoj obraz kaljati, tvoju čast. Ona koja je bogobojazna, koja je vjernica, istinska vjernica u Allaha subhanahu wa ta'ala, ako ima imetka, zna šta i kome dati taj svoj imetak ukoliko s njim dođe jeli, u brak i slično. Zato, dakle, gledajmo koga ćemo odabrati za majku našem djetetu. Allah subhanahu wa ta'ala prejasno kaže, i nema dakle boljeg i ljepšeg primjera, kaže wala ametun mu'minetun khairum min mushriketin wala vađebetkum. Zasigurno vjernica, pa makar bila robinja, makar bila sluškinja, bolja je od mušrikinje, mnogoboškinje, makar vas njena ljepota zadivila. Ostali bez teksta. Vidjeli neku nevjernicu, a da mi je život graditi s njom. Mogao bi prvu noć da izgradiš, ništa više. A poslije samo belaj. Žena vjernica, robinja, makar bila robinja, ali vjernica u Allaha subhanahu wa ta'ala je daleko, daleko bolja. Pogotovo ako se uzme termin hajr u Kur'anu, šta znači? Znači jedino vrijedno. Ostalo ništa nije vrijedno. Hajr u Kur'anu se prevodi kao ono što je jedino vrijedno. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: doista je dunjaluk naslada, uživanje, a najbolji dunjalučki užitak jeste hajrli čestita supruga, žena. Također poznat vam je hadis kada su ashabi slušali kur'anske ajete koji se objavljuju o imetku, o gomilanju i slično, pa su rekli kamo sreće da znamo koji je to imetak najbolji pa da ga skupljamo. Šta je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Najbolji imetak, afdaluhu, najbolji imetak je lisanun zakirun, jezik koji mnogo slavi i veliča Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa qalbun shakirun, i srce koje je zahvalno Allahu na njegovim blagodatima, i čestita žena, vjernica koja pomaže svoga muža u njegovoj vjeri. To je najbolje. Šta će ti bolje? Od čestite žene koja te pomaže u tvojoj vjeri. Zar nije također došlo u hadisu da čak sa čestitom ženom, vjernicom, možemo zadobiti Allahovu milost? Zar nije došlo u hadisu, Allah se smilovao čovjeku koji ustane noću pa klanja, koliko mu Allah dozvoli, a nakon toga probudi svoju suprugu da ustane i ona da klanja, pa ukoliko odbije, popršće vodom po licu. I Allah se smilovao ženi koja ustane noću da klanja, pa klanja od noćnog namaza koliko je Allah dozvoli, zatim probudi svoga muža da ustane da klanja, ukoliko odbije, popršće ga vodom po licu. Onaj, zar nije došlo u hadisu, onaj koga Allah počasti čestitom ženom vjernicom, Allah ga je pomogao u polovici vjere, neka se pobrine za drugu polovicu. Neka se boji Allaha za drugu polovicu. Zato dakle, gledajmo koga ćemo odabrati za svoga bračnog druga, hoće li nam biti životna saputnica ili životna sapatnica. Hoćemo li uživati s tom ženom
i nastojati da zadobijemo Allahovu milost još na dunjaluku, da osjetimo dio ahireta, međutim dženneta, je li tako? Kako su rekli islamski učenjaci, Ebu Sulejman Darani rahimahullahu ta'ala kaže, naprotiv, kaže, žena nije od dunjaluka samo. Žena nije samo od najboljeg dunjalučkog imetka, već ti je žena i od ahireta, jer te ona pomaže u ahiretu. Ona te, čestita žena, vjernica, te pomaže u ahiretu. Nije ona samo od dunjalučkog imetka, već dakle od ahiretskog, zasigurno, ona te pomaže, jeli, u tvome ahiretu. Zato, dakle, gledajmo koga ćemo odabrati. Poznat vam je slučaj da je jedan mladić došao Omeru ibnul Hattabu radijallahu ta'ala, u stvari došao babo, čovjek, i žali se na loše ophođenje, ponašanje svoga djeteta, sina, prema njemu. A Omer, kao što vam je poznato, pravedan, El Faruk, pravedan bio. Kaže, pozovi mi svoga sina da saslušam i njega. Jer je Allahov poslanik alejhi sallam rekao u hadisu da nijedan kadija ne smije presuditi dok ne sasluša i drugu stranu. Kaže Omer, pozovi mi svoga sina da i njega saslušam. Poznat vam još jedan slučaj, ali tako, sa Omerom, kada je došao čovjek i žali se Omeru i izbijeno mu jedno oko. Žali se na drugog, onog koje je izbio oko. Kaže, zovi njega da slučajem. Kada je došao drugi, njemu izbijena oba oka. Nije se zavarao time što je vidio izbijeno oko, pa presudio njegovu korist, nego kaže, zovi drugoga. Kad je došao taj drugi, njemu je izbijena oba oka. Pa kaže, zovi sina, da saslušam njega. Kaže, sinko, babo, priča da ne ponaša se lijepo prema njemu, da se ne obhodiš lijepo prema njemu. Kaže, jest. Ali reci ti meni, o vođo pravovjernih, ima li dijete kakvih prava kod svojih roditelja? Ima li dijete kakvog prava kod svoga babe? Pa kaže Omer, ima. Da mu odabere majku, vjernicu, čestitu majku. Da mu da lijepo ime i da ga poduči nečemu iz Kur'ana. Da ga nauči nečemu iz Kur'ana, da zna da može obavljati namaz. Kaže, o vođo pravovjernih, ništa od toga babo nije dao meni. Ništa od toga troje babo nije ispunio prema meni. Za majku mi je odabrao ženu, sluškinju koja je služila Međusije. Poznato vam je ko su Međusije, koji su obožavali, obožavaju drugog mimo Allaha, obožavaju vatru. I ona je bila njihova sluškinja, služila njih i poprimila običaj od njih. A majka najviše provodi vremena sa svome djetetu. I šta će ona, čemu će da poduči svoje djete? Kaže, dao mi je loše ime. I smijavaju se svi sa mnom zbog imena kojeg nosim. I ničemu me iz Kur'ana nije naučio. Pa se Omer radijallahu ta'ala, a štap na ramenu, okrenuo babi i kaže, ti si prema njemu bio neposlušan prije nego li on prema tebi sada neposlušan. Ti prema njemu nisi postupio kako treba, a želiš da on prema tebi se ophodi, jeli, na najljepši mogući način. Dakle, mislim da je u ovom kazivanju pouka za sve razumne i trebamo se učiti na tuđim greškama, a ne na svojima. Dakle, da odabiremo čestitu majku vjernicu. Rekao sam, čini mi se, nekoliko puta ovdje, malo prije spomenut hadis, zbog čega se ženi žena. To ne mora značiti, dakle, jeste prvenstveno da se zbog toga žena ženi, zbog toga se stupa u brak sa ženom. Ali isto tako, kada izabiremo ženu vjernicu za brak, isto tako vjeri u braku trebamo dati prednost na svim ostalim. Dakle, da se pozabavimo vjerskom odgoju svoje žene, svoje supruge. Ne dakle njenoj ljepoti i ostalo, već dakle vjerskom odgoju. Ovaj hadis nije samo za stupanje u brak, već također i za, dakle, kasnije u braku, čemu posvetiti ili dati akcenat, dakle, vjerskom odgoju. Zatim, odabir lijepog imena. Kao što smo čuli, Omera radijallahu ta'ala, od djetetovih prava kod nas jeste da mu odaberemo lijepo ime. Jer se po imenu ljudi prepoznaju, razaznaju. Po imenu se prepoznaje i čovjekova ljepota, čovjekova potpunost. Po imenu se ljudi nazivaju na dunjalku i također sutra će se na ahiretu prozivati. Prozivati po imenima. Zato, dakle, gledajmo da odaberemo svome djetetu lijepo ime. I poznata nam je praksa Allahovog poslanika, alihi salatu sam, da ukoliko bi čuo pogrdno ime, ime pogrdnog značenja ili ime koje ima u sebi nekakvu slabost, značenje, dakle, koje ukazuje na nekakvu slabost, jeli,
na nešto što čovjek, kod čovjeka stvara nelagodu i slično. Jedan od ashaba nosi imen Tužan. U prijevodu bi bio Tužan. Pa mu je Allahov poslanik Hazen, bilo mu ime. Pa mu Allahov poslanik alejhiselam daje ime Sehl, onaj koji je razdragan. Zato, dakle, praksa Allahov poslanika alejhiselam je bila da je mijenjao imena. Nemojmo da mijenjamo, već odaberimo odmah. Odaberimo odmah ukoliko nam treba dijete da pristigne, već, dakle, opredijelimo se jeli, za ime prije nego li dođe. Kao što nam je poznato, ime se može donijeti odmah po rođenju, a može se dakle donijeti i sedmi dan, odnosno do sedmog dana, ukoliko nismo sigurni koje smo ime odabrali, do sedmog dana da se to mišljenje jeli, odabere, da se na njemu jeli, čovjek učvrsti, da bude postojan na to imenu i da sedmi dan dadne ime. A najbolja imena su imena u kojima se spominje pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa imenom Abd. I Allahu Jalla Vala najdraža imena su Abdullah i Abdurrahman. Pa dakle, nadjevanje. Nažalost, dozvoljeno je. Ali vidimo dakle u novije vrijeme kako braća i seke, sestre nadjevaju neka novo komponovana imena. Nema dakle smetnje. Ukoliko je ime lijepog značenja, nema smetnje. Ali mi trebamo oživljavati imena naših majki. Vala, ne znam kad sam čuo da je neko nadio ime Aisha, Hatidža, Zeynep, Hafsa i slično. Ali, dakle, neka nova imena često se mogu čuti. Zato, dakle, gledajmo kakva ćemo imena odabrati. Zatim, klanja kike, da po dolasku našeg djeteta i zahvalnosti Allahu subhanahu wa ta'ala i mnogih drugih koristi da zakoljemo akiku svome djetetu. Kao što je poznato, islamski učenjaci se čak razilaze o propisu klanja akike. I dobar dio ima, dakle, uleme, dobar dio uleme je na stavu da je obaveza zaklati akiku, da je vađib, a ne sunnet. Da je vađib, a ne sunnet zaklati akiku, jer svi tekstovi koji su došli o klanju akike, u kojima se, dakle, savjetuje da se kolje akika, došli su u imperativu, došli su u naredbi. Došli su u naredbi, zbog čega su, dakle, islamski učenjaci zauzeli stav pojedini, dakle, da je obaveza klati akiku. Mnogi od nas, dakle, koji se drže vjere, kolju akiku, ali počesto ne drže se određenih propisa akike, bojim se da nije oštar govor, ovo što ću sada reći, ali tako je. Tako da nemaju ništa od akike. Ne kolju na ispravan način, tako da nemaju ništa od akike. Kao i za svaki akika ibadet, ili ibadet? Jeste ibadet? Kao što je za svaki ibadet Allah odredio vrijeme, isto tako za akiku je odredio vrijeme. Pa se akika kolje sedmi dan ili 14. dan za onoga ko nije u mogućnosti sedmi. Onda kolje 14. Za onoga ko nije u mogućnosti 14. onda kolje 21. Za onoga koji nije u mogućnosti ni 21. onda kolje kada može. Ali ne može zaklati 8. i 9. dan. Ne može zaklati 15. i 16. dan. Ne može zaklati neki drugi dan. Ako je u mogućnosti, kolje 7. dan. Čak ima učenjaka koji kažu ko je u mogućnosti. A kod nas počesto, nemojte, treba jedan put sjesti, određeni propise naučiti. Pogotovo one koji nam se češće dešavaju. Da se podučimo. Mnogi kažu, de odgodi akiku kad bude nekakva munaseba, jel, nekakva prigoda. Odgodi akiku pa tada zakolje. Pa mnogi, ne znam, trebali su prije Ramazana, pa hajdi odgodi do Ramazana, u Ramazanu nek bude i iftar da se napravi. Imam Malik i pojedini učenjaci kažu, onaj koji je u mogućnosti da zakolje sedmi dan, ne zakolje, Šejh Albani također bio stava, nemamo akike. Nema više akike. Jer je Allah odredio vrijeme. Možeš klanjati podne namaz u nekom drugom vremenu? Ne možeš. Kao što je za namaz odredio vremena, isto tako za akiku je odredio vrijeme. Pa se kolje sedmi dan, ili 14. dan, ili 21. dan. Međutim, ukoliko čovjek nije u mogućnosti sedmi dan zakolje, nikako, kolje 14. Nije u mogućnosti kolje 21. Iako većina učenjaka preporučuju da čovjek pozajmi pare. Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala kaže, ukoliko kod njega preovladava mišljenje da će do kraja mjeseca ili u dogledno vrijeme zaraditi, neka posudi, neka zakolje akiku onda kada je vrijeme, pa kasnije kada dođe do novca neka vrati.
Zato, dakle, trebali bismo voditi računa o ovome. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: svako dijete vezano je za svoju akiku koja se kolje za njega sedmi dan po njegovom rođenju, kada mu se brije i glava i kada mu se nadijeva ime. Oko ovih riječi svako dijete vezano je za svoju akiku postoji različito mišljenje kod islamskih učenjaka. Spominje se od velikog komentatora Buharinog Sahiha Hattabija rahimahullahu ta'ala, od njega se prenose riječi da je on pohvalio riječi imama Ahmeda koji kaže da ove riječi svako dijete vezano je za svoju akiku misli se sutra na sudnjem danu. Ukoliko dijete umre prije godina punoljetstva, roditelji koji su zaklali za svoje dijete akiku, dakle po rođenju, zaklali, Allah odredio da to dijete umre prije godina punoljetstva, to dijete će se zauzimati za svoje roditelje. Oni roditelji koji ne budu zaklali akiku za svoje dijete i dijete umre prije godina punoljetstva, kaže imam Ahmed, takvo dijete se neće zauzimati za svoje roditelje. Dakle, dijete za koje njegovi roditelji nisu zaklali akiku. I drugi propis, ako želite, ali mislim dakle da ima pisano i govoreno o tome, ako želite možemo nekada držati detaljno o akiki. Zatim izdržavanje djeteta. Od prava djeteta kod nas jeste da izdržavamo svoju djecu. Budući da su djeca mala, počesto i nemaju svoga imetka, onda smo dakle mi dužni da ih izdržavamo do godina punoljetstva, odnosno do kada oni budu sposobni da sebi zarađuju. I na to nas obavezuje Allah, obavezuje nas Allah dželle vale u Kur'anu Kerimu, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i zdrav razum također nas na to podstiče. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Lijunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha." Onaj ko je imućan neka troši shodno svom imućstvu. A onaj koji nema mnogo, neka troši onoliko koliko može. Allah doista ne preopterećuje nikoga preko onoga što mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Pa kaže Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, u komentaru ovoga ajeta, kaže: neka roditelj, staratelj troši na novorođenče onoliko koliko može shodno svojim mogućnostima. Poznat vam je slučaj kada je Allahov poslanik alejhi salatu ušao u Meku, pa kada je Hind rekla nakon davanja prisege, uzimanja prisege, kada je upitala Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da li ona smije uzeti za sebe i za svoje dijete iz muževog imetka bez njegovog znanja. Pa je rekao: da, uzmi onoliko koliko je potrebno tebi i tvome djetetu. Onoliko koliko je potrebno tebi i tvome djetetu uzmi. Ovaj hadis također govori da je obaveza izdržavati mužu, obaveza izdržavati čovjeku svoju porodicu, svoju djecu. Pa ukoliko to ne bude radio, bude nemaran prema tome, onda je dozvoljeno ženi da uzme iz muževog imetka onoliko koliko je potrebno njoj i djeci, dakle bez da on zna. I Ibnul Munzir, poznati islamski učenjak koji ima dijelo El Iđma, dakle u kojem je sakupio pitanja oko kojih su islamski učenjaci jednoglasni, imaju jednoglasno mišljenje, kaže: svi islamski učenjaci od kojih pamtimo i prenosimo znanje složni su da je otac dužan izdržavati svoju djecu u njihovoj ranoj mladosti ukoliko ta djeca nemaju svog imetka. I normalno, zdrav razum nas postiče na to. Dijete je otpalo od tebe, on je plod tvoga srca, ti si njegov babo. I možeš sada gledati, nažalost, danas imamo roditelja koji ono što ima protjera, što stari kažu, kroz flašu. Što ima i metka, popije. A možda djeca idu prose, dan i komad. Ono što isprosi, to dakle ima za hranu i tako. Imamo na drugoj strani i ljenčuge, koji ljenčare, koji neće da rade, pa žive i oni i njihove porodice svakako. Pate se, žive od tuđih sadaka, tuđih milostinja, od tuđeg zekata. Musliman ne smije biti takav. Svakog muslimana trebaju krasiti, ha? Šta je rečeno? Tri kapi. Kap suze koju pusti radi Allaha subhanahu wa ta'ala, kap
krvi koju dadne za Allaha i Allahovu vjeru i kap znoja kojeg pusti u sticanju halal obskrbe. Dakle, musliman ne smije biti ljančuga. Trebamo biti svjesni riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, dovoljno je čovjeku grijeha da zapostavi izdržavati onoga koga je dužan. Dovoljno je čovjeku grijeha da bude uništen, da ga uništi, da ne izdržava onoga koga je dužan izdržavati. U citatu kod imama Muslima, da ne hrani onoga koga je dužan hraniti. Jer je hranjenje najveća potreba. Čovjek ako nema hrane, ako nema šta jesti, može se negdje sklonuti pod nečiji tuđi krov ili slično, ali ako nema hrane, nema šta jesti, dolazi u pitanje njegov život. Dakle, budimo svjesni toga da je jedan od najvećih grijeha da zapostavljamo izdržavanje naše djece, naše porodice. Na drugoj strani, jedan od najvrijednijih dinara kojeg trošimo jeste onaj dinar kojeg utrošimo na svoju porodicu. Na svoju porodicu, kao što je, dakle, jedan od najvećih grijeha, ako ih zapostavimo, ne trošimo na njih, isto tako jedan od najvrijednijih dinara ukoliko budemo trošili na njih. Kaže Imam Gazali, rahimehullahu ta'ala, od djetetovih prava kod svoga oca jeste i to da mu otac ne nađe osim dobru, čestitu majku koja će ga odgajati i dojiti, čestitu ženu vjernicu koja jede samo halal, dozvoljenu hranu, jer mlijeko koje nadolazi kod majke iz haram i metka, u njemu nema bereketa. Koliko majka, a ti si taj, po najveći razlog da donosiš kući haram i metak, pa žena tvoja bude jela haram i metak i tim mlijekom bude hranila svoje dijete, nemoj se čudiš sutra što će djeca biti banditi. Nemoj da se čudiš tome. Dakle, vodi računa o ishrani svoje porodice. Zatim, ravnopravnost među djecom. Ravnopravnost među djecom. Zasigurno, jedna od obaveznih, dakle, radnji postupaka da budemo ravnopravni prema svojoj djeci. I zasigurno, ukoliko ne budemo ravnopravni prema svoj djeci, onu djecu koju budemo zapostavljali više, sutra nemojmo očekivati od njih dobročinstva. Očekujmo onako kako smo se mi prema njima ophodili na dunjalku, da se sutra i oni ophode prema njima. Prema svoj djeci moramo biti ravnopravni. Svu djecu, dakle, moramo voliti, poštivati, uvažavati, svoj djeci dozvoliti da budu u našoj blizini, svoj djeci poklanjati svoje vrijeme, jeli, i slično. Budemo li nepravedni, onda, dakle, očekujemo i sutra njihovo nepravedno ophođenje prema nama. Došlo je u hadisu kod imama Muslima da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista će pravedni sutra kod Allaha biti na minberima od nura, od svjetla. To su oni koji su bili pravedni u svojim presudama, koji su bili pravedni u svojim porodicama i koji su bili pravedni u svemu onome u čemu im je Allah subhanahu wa ta'ala dao ovlast. Poznat vam je slučaj Nu'mana ibn Bešira, koji pripovijeda da je njegov babo dao njemu, Nu'manu ibn Beširu, dao mu poklon, dao mu hediju, a nije dao drugoj braći. Spominje se u pojedinim citatima da je imao 11 djece, 10, 11 djece, muškaraca. Nije dao drugoj djeci, već je dao samo njemu. Pa je rekla majka Numanova, Amra, ja neću biti zadovoljna tim tvojim postupkom sve dok ne odeš Allahovom poslaniku, alihi salatu veselam, i obavijestiš ga o tome. Dao si samo Numanu, nisi drugima dao. Pa je otišao i spomenuo svoj slučaj Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, a on ga upitao, jesi li tako postupio prema svojoj djeci? Jesi li svojoj djeci dao to što si dao Numanu? Rekao je ne. Onda je rekao, ovaj hadis ima brojni citate, rekao je, onda idi traži nekoga drugog ko će ti svjedočiti. Ja neću da svjedočim, u drugom citatu, za nepravdu. A da li bi, u trećem citatu, da li bi volio da sutra se svi podjednako lijepo ophode prema tebi? Kaže bi, što nisi ti prema svima njima se ophodio. Na takav način što nisi svima dao, kada si dao Numanu. Nakon toga, kaže Numan, babo se vratio i uzeo od mene ono što mi je dao. Dakle, trebamo biti ravnopravni. Čak naši prethodnici, dobri prethodnici, koliko su bili ravnopravni prema svojoj dječici, vodili bi računa koliko koje dijete poljube, toliko bi poljubili i drugo dijete.
toliko bi poljubili drugo dijete. Dakle, trebamo biti ravnopravni prema svoj djeci. Trebamo napraviti razliku između izdržavanja i ravnopravnosti. Kod izdržavanja ne možemo isto svu djecu izdržavati, jer neko dijete potrebno je više, neko dijete manje. Ne znam, dijete je neko na fakultetu, drugo je u osnovnoj školi. Nisu isti izdaci na jedno i na drugo. Dakle, tu se ne govori o ravnopravnosti, već se govori o ravnopravnosti kod poklanjanja, kod davanja poklona, kod davanja hedija. Treba, dakle, biti ravnopravan. Iako, dakle, i ovo pitanje oko njega se razišli islamski učenjaci. Šta znači biti ravnopravan u davanju poklona? Da li, dakle, svoj djeci dati isto? Da li, ukoliko ima muške i ženske djece, muškom daje se duplo više nego ženskom djetetu? Ili također, koliko ko zaslužuje i slično? Allah najbolje zna. Islamski učenjaci kažu da prilikom davanja poklona, kaže šejh Muhammed ibn Salih Usaymin u svom vrijednom dijelu Šerhu Munti ala Zadimu Stakni, kaže jeli da se prilikom davanja poklona daje isto kako se i dijeli nakon smrti, odnosno da muškom djetetu pripada duplo više nego ženskom djetetu, a Allah najbolje zna. I zasigurno vjerski odgoj, lijep vjerski odgoj. Dakle, pravo djeteta kod nas da ga lijepo vjerski odgojimo. Kada, dakle, je njegovo pravo kod nas da ga hranimo, izdržavamo, da zadobijemo njegovu ljubav poklonima, hedijama i slično ravnopravnošću, onda ponajveće je njegovo pravo kod nas. Odnosno, naša obaveza prema njemu jeste da ga vjerski odgojimo. Jer sa hranom, sa stanom, dakle, tim dunjalučkim, ukoliko toga nestane, nestaje i dunjaluka. Na kraju, najviše što može nestati jeste može nestati dunjalka, odnosno da čovjek umre. Ali sa vjerom nestaje i dunjalka i ahiret. Sa vjerom nestaje i dunjalka i ahiret. Zato, dakle, vjerski odgoj je najbitniji. Vjerski odgoj je najbitniji. Svakako, dakle, i svaki drugi odgoj, ali vjerski odgoj je najbitniji. A sa vjerskim odgojem zasigurno, kroz našu vjeru, sve je pojašnjeno. Eto, imali smo priliku da slušamo o ophođenju prema roditeljima, o ophođenju prema komšijama, o ophođenju prema bližnjoj rodbini, evo, o ophođenju prema djeci, ako Bog da, govorit ćemo i sljedeći puta, kako vjerski odgajati djecu lijepim vjerskim odgojem, vidjet ćemo da je u našoj vjeri sve definisano. Samo se traži od nas da to prihvatimo i da radimo, postupamo po tome. Pa onaj ko se bude vjerski odgajao, on će se zasigurno u svakom drugom domenu, u svakoj drugoj oblasti također odgojiti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ja ayyuhalladine amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od džehennemske vatre. Čuvajte sebe i svoje porodice od džehennemske vatre. Dakle, činite pokornost Allahu, praktikujte vjeru, čuvajte vjeru, budite vjernici kako biste se sačuvali džehennemske vatre. Rekao je Allahov poslanik alejhi salatu hadisu: "Svi ste vi pastiri i svaki od vas će biti pitan za svoje stado." Svi ste vi pastiri i svaki od vas će biti pitan za svoje stado. Zatim je spomenuo oca kao glavu porodice, zatim majku, zatim je li svakoga ko je odgovoran na određeni način, jeli, u porodici. Kako, dakle, odgajati djecu u vjeri? Ako Bog da, o tome ćemo govoriti sljedeći puta. Odnosno, kroz primjere Allahovog poslanika, alihi salacom, kako je on odgajao svoje ashabe, kako je odgajao dječicu, vidjet ćemo, dakle, određene metode i vidjet ćemo, dakle, da to je ono što mi trebamo pokazati prema svojoj djeci. Upravo onako kako se Allahov poslanik alejhi selam hodio, kako je on odgajao omladinu, naročito, dakle, omladinu. Hajde, dakle, ovo malo dijete možda toliko i ne razumije, iako, dakle, sa odgojem treba početi od ranih godina, dakle, od malih nogu, što se kaže, ali, dakle, mi ponajveći problem imamo sa pubertetlijama, koji se otimaju kontrole. A kako se Allahov poslanik alejhi selam između ostalih, dakle, i prema njima ophodio, inshallahu taala o tome ćemo govoriti sljedeći. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك